Dragi moji ljudi, širom planete, Grand Horoskop je na redu. Malo kasnim, ali nema veze. Krećemo sad. 3, 2, 1. Ovan. Mars je u Ovnu. Odmah iza Jupiter. Mars se bliži jednom stepenu koji može da donosi ljubavi kod pojedinih iznenada onako s neba. I ako vam sve to izgleda sada kod onih usamljenih beznadežno jurišate, ne možete stati, ali verujte mi da pojedini ovnovi baš mogu da budu iznenađeni sudbinskim zaokretima. Pazite se u vašoj jurnjevi u ovom periodu da ne negde preterate u brzini pri vožnji. Pazite se vaših predmeta, struje, gasite bojler u runebiku, to sve znake vaši, uvek to treba raditi. Prekontrolišete ukoliko struje dotrajala, nešto promenite. Nemojte olako shvatati Urana u biku, koji itekako ima utjecaj na ceo zodijak i mnogo se toga dešava. Vidjeli ste posljednjih 2-3 godine kako je zakoračio. Jeste da ste se vi oslobodili, Uran u biku je u padu i on je vašem drugom polju. On može da vam pravi preokrete, zaokrete na ličnom planu, negde i finansijski, može iznenaditi dobitak također da vas trefi u ovom trenutku dok pričam. Venera je u konjunkciji sa Uranom u vašem drugom polju. U vašem 11. polju je Saturn. Sigurno da ste još uvek o nekom raščišćavanju nekih vaših prijatelja, da ste neke udaljili, da jednostavno ne želite da se opterećujete, želite da budete onako sami svoji. Trpeljivost vam nije jača strana, ali znate takvi biti, ali želite sada da nešto promenite po tom pitanju, s obzirom da je Pluton u 10. polju. Treće polje je komunikacija naglašena, Jupiter na vašem podznaku. Neko koji možda želi bebicu, može sada da bude povoljan period, a također vi koji tražite posao da ga zaista u ovom periodu i nađete. Ukoliko želite da promenite posao, također ima šanse da na tom planu nešto konkretno uradite. Možda želite sad neki posao koji bi onako zadovoljio i vaše kretanje, da ne budete onako statični. Vi to možete, ali sad kao da ste se poželili tog nekog kretanja, komunikacije, i svakako da je ovo period pravi za to. Mesec je u Škorpionu, narednih 20 dana prolazit će kroz Strelca, Jarca, Vodoliju, Ribe, Ovna. Tako da bit će vaše raspoloženje promenljivog karaktera. Sigurno narednih 3-4 dana da ćete onako poletni biti, pogotovo što idu lepši dani, a onda ponovo posao, vi ste kampanjci, možete i ovako, možete i onako, samo pazite da ne zaostavljate za sobom nešto nedovršeno. I ako ostavite trenutno, da to ne bude baš ono da izgubite volju, morate negovati istrajnost. Kampanjac ste, ali negdje uvijek se vratite nečemu što ste započeli, što ima izgleda da vam se isplati. Nemojte tako olako odustajati i dizati ruke od nekih stvari. Bikovi. Venera je u konjunkciji sa Uranom na 16. stepenu Bika. Severni čvor se nalazi također u znaku Bika na 22. stepenu. Merkur je na 29. stepenu Bika, samo što nije zakoračio u znak Blizanca. Sigurno da ste neke stvari onako konkretizovali, prečistili, lagano raščišćavate sigurno Uran vas tera na promene i Venera koja je u konjunkciji sa Uranom daje tu neku opet povoljnost, koliko god stresa Uran nosi u znaku bika, sigurno da ste toga imali, da ste dosta bili preopterećeni. Sad je mesec opozicije sa Venerom, neka tuga zbog ljubavi i prijateljstva, sigurno neki će možda poželiti da se raziđu sa svojim partnerkom ili ako ste u braku razvod, možda razmišljate, to se klima, klaj i moguće da tu dođe do nekih ozbiljnih promjena. Crveni je kao Jupiter kod vas, negde vas opet štiti kroz sve te neke situacije. Merkur će znači preći u znak Blizanca i sigurno da će u ovom narednom periodu dati vam više tog pokreta, ležernijeg stava prema nekim stvarima i da ćete onako biti poletniji i ne tako bojažljivi kao što ste bili možda u prethodnom periodu. U vašem 12. polju je Jupiter koji daje vam zaštitu, čuvara na ramenu, a Mars je nešto što opet zatoči tu energiju, pa vam se čini da moguće nemate dovoljne energije, mada je imate. Samo je potrebno da tu energiju dobro kanališete na sve druge oblasti. 12. polje je polje izolacije, polje tajnih neprijatelja, polje inostranstva, tako da to negdje držite u sebi i potrebu moguće da želite da budete sami, pogotovo što je Mars u Ovnu i što je to polje izolacije. Znači, vaša 10. kuća je u Vodoliji sa Saturnom u Vodoliji, retrograde, nešto treba da poradite. Vezano je za dom, vezano je za posao, neke promjene mogu da uslede po tom pitanju. Možda negdje imate neku nejasnu sliku i strah od budućnosti, s obzirom da imate Neptuna u vašem 11. polju, moguće, ali pošto sad kod vas ide mesec u narednih 20 dana uzlaznom linijom, sigurno da će vam dati prilike da budete više eksponirani, da nešto odredite i da budete komunikativni, snalažljiviji, dovitljiviji i više boravka sa decom s obzirom na Merkuru, Blizanci, oni koji imaju decu, oni koji nemaju, moguće da će želiti da se ostvari kao roditelji. Blizanci je sunce u vašem znaku na Nihalu, upravo zvezda tenisera, neki moguće koji se bave tenisom ili nečim tako, što sa loptom, tako nešto. Da li ste oni tenisa mogu biti uspešni u ovom periodu. A opet Merkur također prelazi vaš vladar, vaš znak, sigurno da ćete se razletiti, da ste malo bili u stagnaciji i zabrinuti za novac, za situaciju, šta, kako, gde, evo perioda da možete malo više da komunicirate vi koji se bavite trgovinom, da nešto prodate što ste moguće imali u planu, pa vam nije išlo najbolje, da se izreklamirate, onda imate potrebu za tom nekom vrstom svakako moguće zabrinutosti zbog neke osobe koja vam se čini drugačije nego što je zaista. Sumničavi ste, skeptični ste, nešto vam tu ne prija i moguće da želite neku promjenu ponovo. Uran je u vašem 12. polju sa Venerom i tu je onako neka ljubav iz pozadine, tajna je veza kojom se povremeno viđate. Mogućnost, znači ne kod svih blizanaca naravno, nego kod pojedinih. 11. polje je naglašeno u druženju, u ispunjenju ciljeva i sigurno da ćete onako trasirati neke nove planove, neke nove ciljeve i na tim ciljevima istrajati. Vi to znate kada se rešite, ali znate da je prelazite s posla na posao, što nije dobro. Možete da negujete dve, tri neke opcije, ali nikako da zabatalite kad pređete na jedan kolosek, da zaboravite onaj drugi. Tako da to bi bilo za vas zdravlje, nisam rekla, zaboravih. Urali biku svakako da je onako podložno stresu, onako nekih i lenjosti, prejedanja, pazite da kilograma ne dođete u problem, više kretanja, tu i Merkur bio zadugo i Venera i u biku koja je apetitlija, sam bik je apetitlija, tako da povedite računa vi koji moguće se skloni taloženju kilograma i budite u tom smeru spremni da izbacite, jer idu aspekti koji bi mogli da pojačaju metabolizam, vi se pokrenite i svakako da će to biti bolje za vas. Vama pokret odgovara, cirkulacija, komunikacija, vi ste neko koji je preko puta strelca, polja svrhe, polja velikih dugih putovanja, vi ste neko ko je čovek za koga se veže reč i pokušajte da se držite reči nekad, da ne gazite reč, jer ipak svi blizanci, ljudi koji zaista su negde s tim povezani i ne treba da to ignorišete, jer je bolje po vas. Vi treba da se držite vašeg putanja, vašeg puta sreće. U suprotnom, Merkur je glasnik bogova, Merkur je reč, držite se tih, ne onih suprotno, koji podležu lažima i obmanama. Rak. Mesec u Škorpionu, vladar, upravo sada kad pričamo o svom padu. Moguće da ste bili u problemu danas, možda i sutra ćete biti raspoloženi. Veza vam je na žiletu, na ivici, vi ste na žiletu sa živcima, negde ste pod stresom. Moguće da ste se prejedali ovih dana, da s hormonima moguće imate neki problem, ne svi, naravno pojedini, da ste svadljivi, nervozni, pogotovo druga dekada, da vam se čini, nemate, da vam se ovaj Mars koji je izlovni iz stresovih džepova, pa vam nekako na vas ne stiže onda kada vi to želite, ili tako neki i raskodi koje niste možda očekivali. Pa ste emotivno loše osjećati. Mesec je dom, mesec je duša, mesec je danjer, mesec je plod, mesec je mnogo značenja ima. Kod vas sve to mora biti usklađeno da bi se vi dobro osjećali. Vaš abdomen vezuje se za sve. Ukoliko tu je nezadovoljstvo, onda imate taj problem sa nadimanjem, sa stomakom, prekontrolišete ukoliko baš stalno vam se to nekako dešava i otpustite tu nervozu tim nekim drugačijim merkurovskim, ne u brige, jer brige proizilaze iz tog Merkura i brižnost, ali Merkur u bliznancima će vam dati sad neku lagodnost, da ne budete toliko orijentisani na nešto što vas ljuti, što vas žesti, jer vi znate da budete isto jako neprijetni, pogotovo kad je Mars u znaku Ovna, gdje vas onako tera da sad zagrmite tamo gde ste ćutali. Obratite pažnju na to, ukoliko negde treba da putujete, vi onda to nekako pokrenite i sigurno da situacija će se emotivno bolje odvijati. Neki moguće da dolaze do raskida, naravno neki rakovi. Vi koji ste moguće podznak lav, vodolija ili tako neki, zavisno, znači više od vaših natalnih karata. Lav. Lavovi su sada baš negde razigrani. Vaše 11. polje je naglašeno. Imate uticajne prijatelje. Sad želite malo i nekada budete i sami, zavisno kako vam odgovara. Prilagođavate situacijama se i vi prilagođavate situacije ka vama. Vi ste neko ko može da utiče na neke životne sudbinske odluke, data vam je veća slobodna volja i sada je period zaista onako naklonjen po tom pitanju. Moguće se vidite nekim starim školskim drugarem, nekim iz djetinjstva, da se okupite, vrlo moguće. Poslovno imate tih nekih promjena koje su moguće kod nekih nastupila, kod nekih će tek. I tu volite da bude onako sve kako ste zamislili i sigurno da u ovom periodu peglate neke situacije koje moguće nisu baš bile sjajne, ali isto tako obratite pažnju vi koji ne trpite autoritete, mislim sami po sebi ne trpite, volite da šefujete, da ne dođete u konflikt sa nekim nadređenim ukoliko niste vi nadređeni, da date ishitreno otkaz. Malo se povucite, vi promislite da ne bude to ono rešio sam odoh, besan, ljut, jer vi kada zagrmite šume ne vidite drveće. Obratite pažnju na to. Možda lavovi planiraju da odu inostranstvo, da se negdje daleko. Sad, vi ne želite da idete na nesigurno. Kod vas je sve, mora da se nekako podesi. Stoga, želim vam sreću da vam se zaista podesi. Ima šanse da se, s obzirom da je Mars u ovnu, da moguće da su neki naglo doneli odluku, a opet Jupiter je iza koji prati tu situaciju, jer vama Bog uvek pošalje neku srećnu okolnost koju vi i tekako znate da iskoristite i da prepoznate najpre. Sad u vašem 7. polju braka nije baš najsjajniji. Koji ste u braku, moguće da su upravila neka kriza, da li zbog posla, da li zbog stana, starih ljudi, svega nečega zbog vas samih, da ste se prezasitili, a neki pak koji planiraju pa su usamljeni, sve zavisno. I ova situacija možda donese nekog iz prošlosti koga ste jako voljeli i eto sad vam se pojavio pa ne znate da li da nastavite tamo gdje ste nekada stali. Zdravlje, pritisak može biti, pratite pažnju da ne vučete neke teške stvari zbog vaše kičme, da se ne nervirate, urani u biku, pogotovo druga dekada, nemojte preuveličavati stvari previše, onako dramaturški, kako vi to znate, do pucanja. Imajte uvijek limit dokle smete da se iznervirate, da vaše srce zaštitite, vaše krvne sudove, vašu kičmu, vaš stav. Imajte stav, ali ne onaj zadrti toliko stav. Nešto, ponos, čast je uvijek prisutno kod vas, dostojanstvo, stoga držite se toga i lako delujte odmerenim korakom, što bi rekla vaga. Devica. Sa devicama je uvijek recipročno. Merkur je u blizancima, vladar je i blizanca i device, dnevni damici. Moguće da ste puno radili, da vam je noć bila inspirativna i da ste morali neke stvari preneti iz tih dnevnih i u noćne sate, a sad može obrnuto, još uvijek neke stvari morate završiti, ali sad evo situacija da se papire neki nadomeste, da odradite to, da budete opušteni, ne toliko sitničavi kako vi znate, da malo, kažu, pustite duši na volju i da se razigra i da bude zadovoljnije, da stružite i da na kraju krajeva odradite ono što ste planirali. Neke device mogu poželjeti da rade samostalno, da otvaraju neke lične svoje poslovne objekte, ili pak neke koje rade u nekim firmama da dobiju unapređenje. Vi ste spremni da radite, ne libite se posla, i kad vas nešto što je možda dosadno kod nekih, kod vas to i nije. Tako da vaša svakodnevnica je nekad rutina, a vama rutina zna da prija, ali do određenog trenutka. Sad malo tražite i uzbuđenja. Vaše 10. polje strelca, Jupiter je u vašem 8. polju, može doneti također i neku iznenadnu situaciju koja može da vas finansijski potkrepi, ili pak neki koji su se razveli da dobiju nešto što možda nisu ni očekivali, ili oni koji su se sudili sa nekom, da li firma, da li sa nekom što se tiče nasleđa, a također ima šanse da se nešto tu odradi povoljno, ovako kako zvezde nalažu. S obzirom da je Venera u znaku Pika, financije su vama uvek bitne. Evo prilike i da neki posao dopunski odradite i da zaradite. Idu vam na ruku predstojeći dani. Budite oprezniji u saobraćaju, bez obzira i kad vam peše, i ako ste pešaci, i ako ste vozači. Vaga. Venera i Uran u konjunkciji odmah u znaku Bika. Vaša vladar i vladar Bika. Osjećate se nekako malo nervozno, teskobno u svojoj sopstvenoj koži, ali opet negdje u budućnosti vidite neku perspektivu. Kao da ste juče bili onako baš usamljeni, iako ste možda i u vezi, a odjednom sada imate neke dobre znakove, odašilju vam nebo, atmosfera, ste pak nekog ugledali ko može da vam vrati osmeh na lice. Bili ste dosta snuždeni, potišteni, a sada već ona ljubkost vaša dolazi do izražaja. Tako da Jupiter je u prvom polju, vi koji planirate decu, mladi, može da se desi da ostanete blagosloveni, i neki koji možda niste ni očekivali da će vam pasti dom sa neba, kuća, i to može pojedinima da se desi, mada Mars je od preko puta u vašem prvom polju pokretač vaših akcija, i evo sad u ovom periodu zaista može da vas onako ozbiljno pokrene i da završite mnogo toga što ste naumili, jer vi znate da radite ili da ne radite. Ovaj mesec je aktivnosti vaše i sigurno da ćete mnogo toga sad uraditi, moguće što prošli mesec niste stigli ili nije vam se prosto to radilo. Zdravlje zavisi od vaše harmonije i tog nekog nivelisanja situacija. Sve što izlazi iz tog ritma vas razboljeva, stoga mir i harmonija po svaku cenu. Apsolutno važna je izreka, može se reći. Škorpije, Pluton je i dalje u znaku Jarca, vaš vladara, Mars u vladaru u znaku Ovna. U inkonjunkciji, dosta stvari neke se prilagođavate, Pluton samo što nije izašao u znak Vodolije, je sigurno da vam je dojadilo to nešto što ste morali da živite onako kako vama ne odgovara, kao rudarski, što bi se reklo, rudarski, i sad malo ono živjela sloboda, nešto drugačije, nešto, ono što kažu sad bi malo u kosmos. Ali to još morate da sačekate. Sad, ovaj period još može biti tako, to neko rovarenje, iskopavanje nekih vaših spoznaja, saznanja, da li knjiga, da li iz vaše podsvesti, iz nekog života tamo, a onda spremite se za poletanje. Kaiševi traže, Sakele traže jake kaiševe, a to će vam zatrebati, jer nije lako odjednom iz tih nekih iskopina sad ići negde u visine. Možda s početka se nećete dobro nositi, ali sigurno da ćete se kasnije ponositi, jer ćete uspeti da se izdignete, jer vi ste kao ptica Feniks. Sad ste tu gde ste, još se prilagođavate, pomirili ste se, pojedine Škorpije, sa sudbinom, ali ima šanse da zaista u ovom periodu pripremite dobre temelje za, ili dobra krila za buduće vreme koje je ispred vas. Kuća, dom je stalno negde tu prisutno, ali neke Škorpije koje moguće još nisu postigle to, ima šanse takođe u budućnosti, sad govorim o ovom mesecu, neki će moguće uspjeti, neke pak, nezavisno od vaših natalnih karata, neću ovde biti striktna. Zdravlje zavisi dosta od vašeg emotivnog stanja. Kada potonete, potonete, kad se izdignete kao novorođeni. Stoga morate se držati viših sfera, spremati se za budućnost koja vam se zaista smeši. Većem broju, znači, govorim globalu. Tako da idemo dalje, strelac, Jupiter je u znaku Ovna, i Mars je u znaku Ovna, vi ste puni entuzijazma, samim tim Jupiter u Ovnu također vam još više potpomaže da taj entuzijazam izrazite na pravi način, zračite pozitivnom energijom, polju ljubavi ste dece i razragani, kreativni, leprošavi, uvek nasmijani i zarazan taj smeh prenositi na druga lica, i to je lepa vaša uloga, vaša misija. Pazite da neke ljude ne povredite vašim jezikom koji zna da bude veoma oštar. U nekim situacijama morala brzo planete kao baš kao i ovom, pogotovo je Mars što je sad ovdje znakovna, a je brzo znate da se razljutite, volite, hvalisavi ste, neko ko je baš dosta grandiozan, jednostavno vi ste svrha života i budite uvek tako vedri i nasmijani, jer pomažući drugima vi pomažete sami sebi. Tako da u ovom periodu upravo tako bi se moglo reći. Drugo polje, u stvari, pardon, prvo, šesto polje je naglašeno poslovno i više. Mislim da ćete nešto za budućnost uraditi jako dobro, neke financije vam se smeše i to baš ozbiljno kod pojedinih stračeva. Neki će se zadovoljiti, eto, je tako da mu prisiže čisto kampanjski koliko to može da vas zadovolji. Blizanci su sada u naglasku preko puta vas i samo će vam dodati vetar u leđa, da se rasputujete, da idete, da se pokrenete, u krajnjem slučaju šetnje, sport, sve to što vas čini srećnima. Boravak u prirodi, kuća, negde pored neke vode na brdu moguće kod nekih. Tako, dragi srećevi, srećno, vi ste deca sreće. Priroda vas na put kreće, što kaže moj stih iz Rođendanca. Jarac, vi ste se konačno otpustili od tih nekih stega. Pluton je na kraju znaka Jarca, koji je baš dosta rovario, pa se ponekad ponašate kao škorpioni. Moguće da ste se osamili, da vam smeta gužva, ili ako radite, ignorišete neke ljude, onako prosto želite da vam se približe. Moć je prisutna u ovom periodu, ali i vi ste se dosta promenili i sigurno još ta faza promene predstoji i u ovom mesecu na nekim poljima. Mars u ovnu vas je sigurno pokrenuo, s obzirom da je to vaše četvrto polje doma, u domu, Jupiter boravak u prirodi kod pojedinih jarčeva ili put u inostranstvo, zavisno. Neki će se osmeliti da odigre neku igru na sreću, neki će posjetiti svoje roditelje, svoje najbliže rodbinu, a neki pak okrenuti leđa pričutno nekim rodbinskim odnosima. Venera je u znaku bika, Uran je u znaku bika i pravi povoljne pozicije što se tiče financija. Uskoro možda bude kampanjski, s obzirom kažem da je Mars u ovnu i Jupiter u ovnu, ali nije zadugo. Sad je već Merkur će biti, znači, u znaku Blizanca, za sve važi, znači govorim globalu, sve znakove. Sigurno da će kod mnogih Merkur i mentalni deo priče, razmišljanje, pokretanje, da ćete i vi negde malo želiti oduška i pokreta, onako detinje, da otpustite vaše moždane vijuge. Tako da to je dobro. Dom nekima može da bude sad pod srećnom zvezdom, da li renovirate, da li ćete kupiti, da li ćete ovo, ono, zavisno, znači, od vaših natalnih karata. Saturn jeste u vašem drugom polju, ali on vam tera da radite na sebi. Evo prilike i da smršate, vi koji ste možda imali problem s kilogramima u posljednjem periodu, s obzirom da je Uran u biku, Venera u biku, tako da, eto, prilike i za to. Idemo dalje, mesec u Škorpionu, da to sam rekla, u narednom periodu, znači sve tamo do znaka Ovna, za sve znake bit će i srećnih trenutaka, i veoma radnih trenutaka, i lepršavosti, i sanjarenja, i dinamike, i vrke, svega ovde ima. Ljubav je tu, ne, tu veoma u naglasku, a vi se nečkate. Pojedini jarčevi, a neki se susreću moguće sa gubitkom svog partnera, da li razvodom, da li nekim višim silama. Vodolije, Saturn je Vodoliji, Neptun u vašem drugom polju, pa se zabrinuti malo zbog novca, Jupiter vas pokreće. U vašem trećem polju je Mars, pazite se u saobraćaju, prikočite ručno u nekim situacijama osvarljivosti, malo ste, ono što kažu, malo ste nestrpljivi, jer stano žurite negde, samim tim što ste vi Vodolija, koja je takva pod Uranom, a s druge strane Mars je u vašem trećem polju u Ovnu i on vas nekako uvek gura da idete brže, brže, brže. Saturn ne želi da ide prebrzo. Saturn je uz prizemi se, kao kontroler letenja. Dok vaš Uran u biku je u padu, zato se sudaraju energije. Razmenjene su faktički i vi morate bukvalno suškivati sebe kojom brzinom da radite, da vozite, da se krećete. Znači, uvek poslušajte sebe u ovom periodu, jer sve što je mimo toga pucate. Nije dobro, Saturn je uvek opominjući i što se zdravlja tiče, pogotovo na sedentu, i onda to malo, na to malo obratite pažnju, ne dozvolite da vas situacije ili neko od prijatelja povuče i da vi bezglavo jurišate, a onda kukolala. Da izgubite stvari, vodite računa, držite strašnu, ovo za sve sad za zodijak važi, kada ste u gužvi, pazite da nešto ne izgubite ili da ne budete pokradeni. I u saobraćaju prekontrolišite vaš, ako vozite kola, automobile, šta već, bilo da ste vozač, bilo da ste neko koji ima svoj lični auto, da li je nešto kako treba ili nije, i moguće da vam neke kazne pristižu ukoliko prekoračite vožnju. Uran bi da poleti, zato ne da ono mimo dozvoljeno, s toga obratite pažnju. Ribe, Neptun je znaku riba na samom kraju. U ruku bolje su vam je novac, Mars, izdaci, ali dobili ste jedno, potrošili novac, ali nije zadugo. Uskoro vam stiže lepa neka sumica, onako iznenada možda bude, od ste stariji kroz vašu decu, a ukoliko vešto radite, dopunski posao. Vi ste sada onako malo nervozni, ali to vas tera da budete još komunikativniji, prijemčiviji, da sebi date oduška. Sunce je u vašem četvrtom polju doma, kao da vam stjela, što kaže, sunce ozarilo da je u dom ušlo, ako su kišni dani, i da imate, dobijete goste, neko misli na vas, neki muškarac ako ste žena u pitanju, i neko ko želi da vas se približi, u stvari dva muškarca, a vi se mislite kome da se priklonite. A za sad vas vuče emocija i ona vaša bajkovita strana ličnosti, ali Merkur u Bliznancima će vrlo brzo da razazna, kada bude prekoračio u znak Bliznaca, šta i kako će se uključiti racio. Stoga, drage ribe, prilike su pred vama, nemojte gubiti nadu, vi u stvari ne gubite nikada nadu, vi ste sanjar, ne idite onom ribom nizvodno koja se zavuče u mulj i pada u bedake i onda zrači ceo zodijak svojom anksioznošću i depresijom. A kad idete uzvodno, to je već polje svrhe i put izvora, gde su anđeli, Božji i zaštita i sve ono lepše. Vi morate ići uzvodno da bi bili srećni. Nizvodno uvek je neki bedak. Ukoliko je 12. polje, znači tu su zatvori, bolnice, vi možete sami sebe da razbolite, sami sebe da oterate u neku nevolju ili da delujete na ceo zodijak ukoliko neka osoba ima vas ili nešto što na neku planetu koja vlada vama, i pošto je Neptun vaš vladar, Jupiter je suvladar, da otera tamo gde nije baš prijatno, a to su zatvori, zatvorske ustanove. Stoga, drage ribe, vi možete, znači, sami sebe da ozdravite, da usrećite. Sreća je u vama, kao što je kod svih znakova. Svi znakovi imaju Jupitera. To je planeta sreće, zavisno kako, gde, ko ima i kakva je aspektura. Ali nemojte nikad zakopavati svoju sreću, ignorisati svoju sreću i kroz nekoga tražiti sreću. Vaša sreća, prvo aktivirajte sreću u vama da bi bili zaista srećni i preneli sreću na nekog tamo, jer vaše se sreće udružile, onda svima je lepše. Tako, dragi moji, zdravlje i Jupiter vezano. Također, ribe su vezane za to, psihu. Dosta zavisi od tog stanja psihe, psihosomatika. Stoga, dragi moji, nemojte dozvoliti da vas problemi, brige, razbole. Izdignite se i plovite uzvodno. Sreća je gore, a ne negde u nekom bezdanu. Najlakše se zavući u te neke bedake, ali nađite snage i podignite se. Idite sa voljom kroz život onako kako život uz Božju energiju nalaže. Toliko od mene, hvala vam na pažnji, srećno.